U Spačvi, najvećem hrvatskom drvoprerađivaču, u tijeku je provedba grupne stručne prakse za 13 studenata Fakulteta šumarstva i drvne tehnologije. Praksa koju pohađaju studenti prve godine diplomskog studija drvno-tehnološki procesi provodi se u okviru projekta Razvoj i provedba stručne prakse na studijima Šumarskog fakulteta, koji je financiran 100% iz Europskog socijalnog fonda. Jakov je samo jedan od 13 studenata Fakulteta šumarstva i drvne tehnologije, koji naučeno teorijsko znanje može iz prve ruke i praktično upoznati na 10-dnevnoj praksi u najvećem drvnoprerađivaču u Hrvatskoj, Spačvi. Došli smo ovdje upoznati se sa cjelokupnim proizvodnim procesom, od stovarišta do furnira, do sušenja, kotlovnice. Koji ti je dio bio najzanimljiviji? Mene najviše dojmio furniri, proizvodnja furnira. Studenti iz čitave Hrvatske radne su zadatke programa stručne prakse rješavali uz pomoć svojih mentora s fakulteta, kao i mentora iz tvrtke Spačva d.d. U ovom dijelu stručne prakse 10-dnevne što su imali u drvnoj industriji Spačva, prešli smo komplet pilansku preradu drva, hidrotermičku preradu drva, proizvodnja peleta, rad sa strojevima i uređajima za alatima za obradu drva i proizvodnja furnira. Studenti su tako prošli gotovo sve cjeline, a dodatna praktična znanja i vještine će im, kako i sami kažu, u budućnosti jako dobro doći. Ono što smo zapravo učili na fakultetu sada samo primjenjujemo ovdje, tako da možemo vidjeti kako se zapravo radi, da nije samo suhoparna teorija, da nam prikazuju samo slike, svima to i kažem dosta je korisno i trebali bi malo više i češće to uvesti ovakve nekakve stručne prakse. Prije nego što je počeo ovaj projekt, studenti su pohađali praksu koja se obično provodila u obliku jednodnevne terenske nastave, što zapravo onemogućuje kvalitetno stjecanje praktičnih znanja potrebnih za tržište rada. Ovo je zapravo prva grupna stručna praksa u projektu. Projekt je započeo u ožujku prošle godine, traje 3 godine i tijekom trajanja projekta sveukupno 404 studenata će proći jedan od oblika stručne prakse. Cilj projekta je pružanje podrške povećanju zapošljivosti studenata Fakulteta šumarstva i drvne tehnologije na tržištu rada, putem omogućavanja stjecanja praktičnih vještina za rad kroz unapređenje i provedbu stručne prakse. Očekujete li od nekih od studenata da će jednog dana raditi upravo ovdje? Da, svakako. Evo, mi smo u principu svi studenti koji završe, pogotovo s našeg područja, damo im priliku i počnu raditi kao pripravnici. Svi oni koji se pokažu i koji žele ostati, u pravilu ostanu. Istina, nema puno studenata. Evo, nadam se kako smo otvorili prošle godine studij drvne tehnologije u Vinkovcima i 34 studenta koji su upisala, da je to jedan veliki napredak i potencijal za ovu struku. Za kraj još recimo i to da je prije održavanja stručne prakse u rujnu prošle godine odrađena i nacionalna edukacija za više od 40 mentora s ciljem osposobljavanja i usavršavanja za što kvalitetniju provedbu stručne prakse za studente.